danas sam ovdje da pričamo o profesiji baletnog plesača, balerine u ovom slučaju i onoga što se događa nakon što balerina ili plesač prestanu plesati. Problem naše profesije je uvijek u načinu na koji smo tretirani od društva. Mi počinjemo vrlo rano, to je profesija koja je vezana za nekakve tjelesne predispozicije. I kroz to jedno vrlo, vrlo dugo školovanje od osam godina škole, pa zatim jednog doškolovavanja, da tako velim, u kazališnoj praksi, stižemo do nekakvog statusa. Da li je to status ansambla ili solistice, soliste baleta, to je potpuno sve jedno jer je angažman uvijek vrlo velik. Kad kažem da je vrlo velik angažman, govorim upravo i o tretmanu te profesije u društvu. Mi dakle kao škola nemamo mogućnost da ove opće obrazovne predmete i baletne stručne predmete, zanatske predmete, da tako velim, učimo u istom prostoru. Dakle, dijete je prisiljeno trčati iz jedne škole u drugu, što je osobito naporno kada se dođe u stariju dobu, doba srednje škole. kada se već pojavljuje i mogućnost nekakve prakse u kazalištu koja je neophodna i nužna, kada se kao i osnovne konačno moraju opsluživati i druga znanja koja prate našu profesiju, to je znanje glazbenih instrumenata, sviranje klavira i tako dalje, dakle nešto što traži jedan vrlo vrlo veliki angažman u toku trajanja dana. Kad se sve to napokon obavi, dolazi se ukazalište ako se uspješno položi audicija. Uh, uglavnom se već u školi manje-više zna koje je za to zvanje predodređen. Uh, tako da nekakvih uh, u našim skromnim kadrovskim okvirima u Hrvatskoj jer imamo samo jednu srednju boletnu školu. Uh, mogu reći da u mojoj generaciji nije bilo problema za uh, zapošljavanje. Mjesta je bilo, bili smo primljeni i nastavili smo sa radom kad uđete u tu novu sredinu koja je za vas predmet obožavanja jel kazalište je predmet obožavanja čemu stremite a, tada počinju zapravo nekakve druge vrste problema počinje dokazivanje a, i počinje rad sa ljudima koji vam nisu tako bliski i koji vas ne poznaju kao što vas poznaje vaš pedagog koji vas je odgojio koji vas je učio Možda sam imala sreću u životu da sam najlazila na ljude koji su ne samo učili balerinu napraviti arabesk ili piruet, što su nekakve osnovni poznati pojmovi našega zvanja. Radila sam sa ljudima koji su od nas radili ne samo zanatski, izrađivali zanatsku vještinu, nego su nas učili biti umjetnicima onima koji su dužni, koji trebaju i moraju pružati e, ljudima nekakav drugačiji svijet kada dođu u kazalište. Dakle, e, učine su, su na zapravo jednom plemenitom, plemenitom zvanju, jednoj vještini koja veže sve to e, zajedno i sad dolazite u sredinu u kojoj vas više to ne uče. Od vas se očekuje, traže se, da reagirate brzo, da brzo pamtite koreografiju. Kad kažem pamtite koreografiju, to nije samo sklop koraka koji je u našoj profesiji osnova. To znači pamtiti glazbu, to znači donijeti, interpretirati zadani lik, ne znam, bilo koja od uloga. Spomenut ću, na primjer, lik Julije, predstava koja se trenutno u Hrvatskom narodnom kazištu u Zagrebu priprema. Znači vi morate u svakom slučaju sva znanja vezana za to dijelo, također negdje apsorbirati to sebi i tu su pedagozi i baletni majstori koji bi vam trebali u tome pomoći. Neki su od njih ljubazni i vrlo sretni što mogu pružiti i prenijeti svoje znanje, međutim to nažalost nije uvijek tako. Postoje ljudi koji imaju neke metode, teško prihvatljive, osobito danas, kada na plesače vrše jednu vrstu presinga. Kada se traži u jednom momentu, kratkom momentu, brzi rezultat i kada se do tog rezultata dolazi različitim, pa čak i uvredama, poseže se čak i za takvim metodama, plesač se u tom momentu povlači i nastaje veliki problem kažem imala sam sreću da nisam nailazila na takvu vrstu ljudi moja su iskustva u tom znači, pogledu jako dobra kada sam završila svoj plesni vijek i prestala plesati počela sam se baviti pedagogijom i koreografijom to znači da prenosim ono što sam naučila odnosno pokušavam preneti sve na najbolji mogući način i neko novo mlado biće formirati u duhu nekih svojih vlastitih, naravno, stavova, principa. U tome svemu pomažu uh, starije kolege od kojih se uči, starije kolege koji su pisali nekakve knjige, metodike, pedagogije i tako dalje. I konačno tu je nekakav vlastiti senzibilitet u odnosu na to biće koje sa velikim očima gleda u vas i traži i očekuje pomoć, naravno. Uh, pokušavam, m, radeći sa ljudima, govorimo o mladim ljudima, jasno, bavite profesije mladih ljudi, dakle već sa 35 više niste na veliko mladi u toj profesiji nego ste na kraju. Jel? Znači one koje dolaze u kazarište sa kojima radite imaju maksimalno 18 godina. Takvo jedno uplašeno biće treba dovesti do uh, samouvjerenosti, treba ga dovesti do pozornice. Smatram uvijek da pedagog mora biti uh, sam najbolji primjer svojim učenicima. Znači, mora biti prvo spreman za ono što radi, znati što želi od učenika, a mora znati i mogućnosti tog učenika. Svakako ne možete od mene očekivati da, ne znam, dižem nekakav golem i teret u rukama, kao što ja ne mogu očekivati od gospodina koji me sada snima kamerom, da vrti piruete. Znači, za sve je potrebno naći mjeru u stvarima a točno staviti učenika na njegovo mjesto je nešto vrlo bitno. Dakle, kratko rečeno, dobra podjela uloga unutar jedne predstave, to je ono što je gotovo, bismo mogli reći, polovina posla. U momentu kad je svako na mjestu kojemu pripada, 50% ste odradili. Taj rad sa tim mladim ljudima biva vrlo stresan. Oni su po običaju, na žalost, umjetnosti slabo plaćeni. U našem slučaju jako je puno stranaca. Stranci su obično priseljeni biti naravno podstanari, dakle plaćaju podstanarstvo, gotovo cijeli dan provode u teatru, slabo se hrane, imaju nostalgiju konačno za obitelji i za, za svojom zemljom iz koje dolaze, često su vrlo zbunjeni i njima je pomoć pedagoga, koreografa više nego nužna i potrebna. Naravno, postoje situacije kada se pojavljuju lijeni plesači. To je nešto što je u svakoj profesiji moguće. Nije ništa čudno, sasvim je ljudska osobina. U tom slučaju morate naći načina da tog lijenog čovjeka zainteresirate. Postoje različiti načini da se on zainteresira ili ćete mu dati ulogu koja mu savršeno odgovara i to će ga probuditi iz njegove letargije eventualno. Ili ćete dići ruku od njega pa ćete u njemu probuditi nešto, nekakav porin da, da vam se dokaže. Uh, u svakom slučaju smatram da je agresija zadnja koja se smije upotrebiti da bi se dobio rezultat u baletnoj umjetnosti. Već sam rekla mi kratko trajemo. Dakle, ako je to kratko trajanje i još popraćeno nekakim grubostima, onda se bojim da nekog velikog rezultata nema i da onaj koji izađe na pozornicu uh, neće u stvari obaviti svoju zadaću, a naša zadaća je da ljude koji dođu da publiku stvarno stavimo u jedan malo bolji pa možda čak i abstraktan svijet u kojem će zaboraviti na sve ono što im se u toku dana događa i prepustiti se nekakvom kazališnom ugođaju. E, nadam se da on to i uspjeva u većini slučajeva. I smatram da bi trebalo danas razmišljati na drugi način. E, kad čovjek dođe neke godine, može razmišljati šta bi se dogodilo da je njegovo dijete u situaciji da ga neko grubim tekstovima prisiljava da dođe do nekog rezultata. Vjerujem da niko od nas ne bi pristao na tako nešto. Zato smatram da treba svakom mladom čovjeku prići zaista kao umjetniku koji može imati i ima pravo na greške. Obično se te greške u toku prvih dvije, tri godine angažmana smijeste tamo gdje im je mjesto čovjek možda ispravi ono što je pogriješio u odnosu prema starijem pedagogu ili starijem kolegi i tako dalje. Znači, postoji nekakav put lijepe riječi, nije uzaludno ta rečenica lijepa riječ sa vrata otvora, dakle, postoji put te lijepe riječi, kojim se dobivaju uh, vrlo visoki rezultati. Mi smo, nažalost, zemlja vrlo talentiranih ljudi i vrlo malo baletnih škola. Ja osobno dolazim iz jednog malog grada, dolazim iz Vinkovaca, tamo sam rođena i tamo sam provela djetinstvo. Djetinstvo je u malim mjestima uvijek puno poetičnije nego što je to, recimo, u veliči, grada Veličine Zagreba. Moram reći da je to jedno rasadište bilo, to dječje kazalište bilo rasadište i glumaca i glazbenika, evo i balerina konačno, da ne kažem koliko je broj slikara baš iz Vinkovaca, akademskih slikara. Dakle, vrlo je bilo bitno da ti ljudi koji su nas držali u tom dječjem kazalištu i na tim okupljanjima djece oko slobodnih aktivnosti, one su ulili u nas jedno jednu ljubav sprem umjetnosti, jednu želju za daljnjim dokazivanjem u tom smjeru i mi smo ih svi zapamtili kao najljepši dio našeg života. Ja bih bila jako sretna da moji učenici koji su odrasli, neki od njih su čak i izvan Hrvatske na angažmanima, u kontaktu sam s njima i imamo vrlo lijepe odnose. Oni se možda svode na javljanje joj dobila sam ulogu ili samo na možda čestitku za novu godinu ili nešto takoga, ali meni puno znači. Znači da smo međusobno ostavili nekakve tragove jedne na drugima, da to nije izgubljeno vrijeme ni za njih, najmanje za mene. I uvijek mislim da se kako od starih ljudi, od mladih se i tekako može učiti. Zato je vrlo bitno da ljudi koji rade s mladim ljudima, pogotovo s ljudima u umjetnosti, mada ni u drugim profesijama nije ništa različitije, pruže svoju moguću podršku i, i svoj dio znanja polože apsolutno pred mnoge tim, tim mladim ljudima, jer to se jednoga dana vraća i ne vraća se samo pojedincu, to se vraća čitavom društvu. Ukoliko imamo umjetnost koja okupira naše, naše građane, da tako kažem. mi smo sretni ljudi. Mi imamo mogućnost otići u kazalište, na izložbu, bilo gdje i doživjeti jedan, jedan, doživjeti jedan drugi svijet. Onaj ko razumije umjetnost, razumije puno toga i drugoga u životu.